Dobro večer. Visinska ciklona i danas je uticala na vrijeme, pa je ono u unutrašnjosti bilo oblačno, tmurno i kišovito, dok je na Jadranu uz sunčana razdoblja bilo jake i olujne, podnove lebita i orkanske bure, ali i mjestimičnih pljuskova. Visinski vrtlog premjestit će se na jugoistok, a na vrijeme će utjecati ogranak anticiklone sa sjeverozapada uz zadržavanje razmjerno hladnog zraka po visini. U takvim se okolnostima u Slavoniji, Baranji i Srijemu sutra očekuju sunčana razdoblja, osobito poslije podne, a bit će uglavnom suho. Puhaće povremeno umjeren sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura između 5 i 8, a danju toplije nego danas, od 12 do 14 stupnjeva. U središnjoj Hrvatskoj jutro će biti hladnije uz temperaturu od 4 do 7, a može biti i mjestimične magle. Danju promjenljiva na oblaka u sunčana razdoblja i najvišu temperaturu od 12 do 15. Jutarnja svježina najviše će se osjetiti u gorskim krajevima, ponegdje uz maglu, a nije isključena ni mogućnost slabog mraza pri tlu. Danju će biti sunčanih razdoblja, osobito na Jadranu, ali se prema večeri i u noći očekuje ponovno oblačnije vrijeme. Puhaće umjerena do jaka, podnove lebita na udare i olujna bura, koja će postupno slabjeti, a more će biti umjereno valovito i valovito. U gorju dnevna temperatura oko 10, na moru od 14 do 16. Toplije će danju biti na srednjem Jadranu, ali će se uz jaku buru i sjeverac ponegdje činiti da je hladnije. Uz promjenljivu naoblaku, ali i dosta sunca, temperatura će ipak porasti do 18 stupnjeva, u unutrašnjosti Dalmacije na oko 14. Djelomice sunčano uz promjenljivu naoblaku bit će sutra i na južnom Jadranu. Puhaće umjerena do jaka bura i sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura između 10 i 13, a najviša dnevna od 17 do 19. U srijedu ponovno oblačnije uz povremenu kišu i hladnije. Od četvrtka posvuda stabilnije i danju postupno toplije, ali će jutra biti hladnija, pa mjestimice valja računati na maglu, ali i slab mraz. Umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar u petak će oslabjeti. Na Jadranu od srijede sve sunčanije, ali od četvrtka ponovno i vjetrovitije uz umjerenu i jaku na udare mjestimice i olujnu buru. Dakle, sutra slijedi kratkotrajno smirivanje vremena, pa će osobito na kopnu biti sunčanije i toplije. Bura će u početku još stvarati probleme u prometu, ali će u drugom dijelu dana oslabjeti. Nakon mjestimične kiše u srijedu, u drugoj polovini tjedna, ponovno valja računati na jaku buru na Jadranu, ali i mogućnost mraza u unutrašnjosti. Ugodan vam nastavak večeri. Thank you.